gospodo, pripremila sam predstavku Europskoj komisiji koju ću sljedećih dana službeno i poslati. Predstavku šaljem izvršnoj potpredsjednici Europske komisije, gospođi Margareti Vestager. Predstavka se odnosi na dva slučaja, i to na slučaj privatizacije Croatia osiguranja, u kojem je državni proračun, odnosno hrvatski državljani, hrvatski građani, oštećeni za 500 milijuna eura, a drugi slučaj je korupcija u svezi vjetroparka Krš-Pađene, u kojem su hrvatski građani oštećeni za oko 300 milijuna eura. Oba slučaja krše članke 107. i 108. ugovora o funkcioniranju Europske unije, te sam pozvala Europsku komisiju da te navode ispita i izreče kazne sukladno svojim ovlastima, te naloži nadležnim vlastima u Hrvatskoj da iste radnje poništi. Oba slučaja svjedoče o tome tko su uzročnici društvene nepravde i korupcije koje hrvatski građani moraju podnositi. A oni su, kao što je poznato, uvijek isti. Naime, u oba slučaja su upleteni i HDZ i SDP, potpomognuti od strane pravosuđa, medija te ostalih aktera podobnih političkih stranaka. Navedeni kartel dovodi hrvatski narod u stanje očaja. Dok svakodnevno pada standard hrvatskih građana, dok učitelji, policajci, profesori, medicinske sestre jedva spajaju kraj s krajem, vlade, kako HDZ-ova, tako i SDP-ova i njihovi trabanti, mrtvo-hladno provode svoju oholu i gramzljivu politiku. Stanje u pravosuđu koje tu korupciju omogućuje se blago može nazvati sistematičnim kaosom i zaštitom lopovluka. To smo vidjeli na protuzakonitim feštama sudaca u Splitu, kao i u skandaloznoj odluci u svezi vlasnika ovdje spomenutog vjetroparka Krš-Pađene. Da podsjetim, taj gospodin je bježao od hrvatskog pravosuđa i suprotstavljao se izručenju. Nakon što je Hrvatska, trošeći novce poreznih obveznika, putem međunarodne pravne pomoći ishodila njegovo izručenje, gospodin je sam prešao granicu i javio se policiji, bez da itko ikada utvrdi kako je i gdje je prešao granicu, a sud ga međuvremenu pušta da se brani sa slobode. Ovdje je sramota i ovo je sramota za pravni poredak i da budemo jasni, nisu hrvatski građani krivi za ovo stanje. To će možda mediji sada zlonamjerno izvrtati i tvrditi kako smo kao hrvatska država ili nacija loši. Ne, to nije točno. Nisu građani krivi, niti naša hrvatska domovina, već pojedinci koji imaju svoje ime i prezime. Konkretno u ovom slučaju to su vodstvo DORH-a koje u ladici drži 7 godina kaznenu prijavu u slučaju Croatia osiguranja, a u slučaju Krš-Pađene istražuje smiješne sume, a skriva kriminal u milijardama. Krivi su suci koji su pustili na slobodu osumnjičenog u svezi vjetroparka, te da je situacija normalna već bi bili otpušteni i protiv njih bi se pokrenula istraga, jer tu odluku nitko živ ne može razumjeti i svakome normalnome je jasno da je ovdje riječ o pogodovanju. S kojim motivima? To svakome ostavljam na prosudbu zašto jedan sudac donosi protuzakonite i protulogične odluke. Hrvatska korumpirana elita je navikla da sve protuzakonite rabote i kriminal traju jedan dan, onoliko koliko traju i medijski natpisi. Ali poručujem im da je ta jalova i štetna politika prošlost. Prije nekoliko mjeseci najavila sam da ću, ukoliko hrvatske institucije ne počnu raditi posao za koji ih mi građani plaćamo, internacionalizirati ovu nepodnošljivu korupciju. Podsjećam hrvatsku javnost da mi kao članica Europske unije imamo legitimno pravo zahtijevati funkcionalnu pravnu državu, a ukoliko te institucije ne rade svoj posao, da isto imamo pravo te institucije mijenjati, a odgovorne kažnjavati. Hrvatska nije nikakva banana republika, već država do koje smo došli s velikim žrtvama i hrvatski građani neće dopustiti da šačica korumpiranih sudaca, političara i medijskih urednika i vlasnika maltretira 4,5 milijuna Hrvata. Ova predstavka je nova razina borbe protiv bezakonja, pogodovanja i nepotizma, koju smatram uzvišenom domoljubnom obvezom, jer kao što znamo, samo država u kojoj funkcionira vladavina prava može svojim građanima osigurati blagostanje i napredak. Dame i gospodo, ovdje nije riječ o sitnicama.
Mi ovdje govorimo o gotovo 6 milijardi kuna. Sa 6 milijardi kuna koje bi sposobna vlada ciljano uložila u razvoj gospodarstva, mi Hrvatsku možemo pozlatiti. Tih 6 milijardi je novac hrvatskih građana i više ne smijemo dopustiti da nas odnarođeni politički moćnici i koje kakvi druge mutikaše ponižavaju i potkradaju. Ovu ću predstavku ponuditi i drugim zastupnicima, svojim kolegama, da je supotpišu kako bi istoj dali na važnosti. I pri tome pozivam sve zastupnike, neovisno o njihovoj stranačkoj i ideološkoj pripadnosti, da se pridruže ovoj inicijativi. Jer korupcija i bezakonje nemaju stranačku ni ideološku boju. Mi u Hrvatskoj napokon moramo uvesti standarde da se nepravilnosti rasvijetle, počinitelji kazne, a građani obeštete. Na taj način stvarat ćemo društvo u kojem će vladati red, u kojem će se rad, rezultati i znanje nagrađivati, a ne rad, korupcija i privilegiranost kažnjavati. Za kraj želim nešto kratko razjasniti. Vrlo često mediji manipulativno u naslove o mojim nastojanjima pišu kako sam nekoga napala, žestoko optužila itd. A kojekakve pridjeve mi daju i same vladajuće strukture. Dame i gospodo, iznositi činjenice i istinu nije nikakav napad, već argumentirano europsko te pristojno djelovanje. Ovdje sam iznijela činjenice, a oni koji smatraju da sam iznijela neistinu, neka se jave sa svojim argumentima. Na ovim slučajevima suprotstavljaju se pravda i zakonitost protiv nepravde i bezakonja. Pobjedit će Hrvatska, pobjedit će istina i pravda.